Digital. Ispred mene je već 4. tjedan sporinga, zadnji tjedan mi se pridružuje moj prijatelj i veliki gospodin Alen Babić, tako da me pomoga dignuti tempo ovaj zadnji tjedan jer ne vjeruje niko da ima veći tempo od njega. Ništa, spremni smo, idemo najjače determinizirati olimpijskog pobjednika Toni Joku. I naravno moj prijatelj, brat, je posebno došao iz Zagreba za sparirati s menom. Evo ja sam došao da budem dio nečeg velikog, budem dio velikog upseta, ja vjerujem da Milas može pobijediti Joku i to sam rekao puno puta i to stvarno vjerujem. Po meni Joka nije nešto strašno i ne mislim da njega treba gledati kao nekog nedostižnog. Tako mislim da je boksač, Milas je boksač cijeli život, nema nikakvog razloga da se njega gleda nešto više nego Milasa, tako da htio sam biti stvarno dio ovog, po meni povijesnog spektakla za Hrvatsku ako Milas prođe Joku. To znači da je Milas bolji od Hrgovića, niko sretniji od mene. Tako da pomoću mu, daću mu srce, krv, znoja, to mogu dati. Još uvijek mu ne mogu dati, ne znam ja šta, ali znoje, krv mogu tu. Zvao me isti dan sam došao, uvijek ću doći isti dan za prave dečke. Za neprave neću doći nikad, za prave ću doći uvijek. I vjerujem u veliki meč. Vjerujem u veliki meč i u veliku pobjedu. I razočarat će me ako ne da sve od sebe. Ako da sve od sebe i izgubi, ja ću mu dati ruku, bit ću uvijek tu. A evo, da to naglasim, jedino je to sigurno, da jedino što mogu dati je sve. Sad da će li biti pobjede i poraz, to ne znam, ali Muda će ostavi u ringu, to je jedino sigurno. To je jedan splitski Pakini i on mora opravdati svoje mjesto u Splitu i vjerujem da će dati sve. Torcida! Dođi Hrga da se igramo! Ajde Magupčiću! Ajmo Magupčiću! Daj Magupe! Nudiš pare svima, nudi meni! Hrga baci ponudu, hashtag Mangupe 1. Završiti ti karijeru. Zadnje što ćeš vidjeti je običan redar Mangupe 1. Moja karijera kao uvijek kaos i destrukcija. Ne znam ništa točno, želim još 2 meča do kraja godine. Oni mi mogu obećati 1, možda i 2, tako da jako je čudna situacija. Čekam, priča se kraj 9. mjeseca, Dillian White box u Americi, možda ja budem na tom undercardu, priča se i o Dave Allenu, veliki meč, tako da sad sam baš u pregovorima, u fazi koju ja ne volim, tako da ne sudjelujem puno u tome. Eto, treniram, došao sam se odmoriti, pomogao sam Milasu kao i uvijek sam spreman, uvijek mogu raditi 10 rundi, 15, uvijek mogu neko skinuti glavu i to je najbitnije. Pa mislim da je u izvršnoj formi za veliki meč, zato i govorim, zato i najavljujem veliki meč i vjerujem da ako se sve potrefi na taj dan, a vjerujem da hoće, nema razloga da neće, da će biti ekstremno težak dan za Joku, jer on nije očekivao ovakav meč. Ja znam zašto su oni uzeli Milasa jer je neaktivan i sve, ali mislim da je Milas bio aktivan kroz cijeli odmor i da će se Joki to obiti u glavu. Ja se nadam, evo, i ne da se nadam, nego vjerujem. Gospodine Milase, da li je istina da ste bili bivši teški ovisnik o svemu živom? Nemojte se sramiti, pa to je i za vas. Recite slobodno. Niste, jel? A dobro kad niste. Gdje ste bili igrali? A je istina da pijete po 15 normabela dnevno? A nije. Nije, ništa? 4. Pa evo, pa znači mi smo o svemu dezinformirani. Danas je s nama jedan veliki gospodin, veliki boksač. Puno se očekuje od ovog mladog gospodina i prepuštam riječ malom gospodinu. Petar prolazi kroz Pariz i kroz Joku. To je to.